Dobar dan. Svi, strukturiramo i organiziramo na najučinkovitiji način. Premijeru, je li osnivanje stožera zapravo znak da civilna zaštita, odnosno sustav domovinske sigurnosti u prvih 8 dana nije radio dovoljno dobro? Ne, to nije točno. Dakle, sam zakon o sustavu civilne zaštite govori o takozvanom načelu postupnosti. Dakle, mi kad smo bili ovdje nakon razgovora, ja sam bio tada na Markovom trgu, odmah sam, jedva sam dobio istina zbog gradonačelnika Dumbovića. Znate da smo i potpredsjednik, ne znam, i predsjednik Republike i ja, bili smo tu unutar sat vremena. Dakle, sat vremena. Mi, pa ni niko drugi u tom trenutku nije mogao steći konkretan uvid u razmjere šteta koje su pogodile cijelu županiju, pa i zagrebačku. Kolegice i kolege, evo nakon sastanka sa stožerom, predsjednik vlade uvodno će vam se obratiti. Nakon toga možete naravno postaviti pitanje. Predsjedniče, kad se spremite. Hvala lijepa, evo dobar dan svima. Upravo smo završili jedan informativni sastanak sa prvim čovjekom stožera koji se odnosi naravno na skrb o svim ovim područjima koje su pogođene potresom. Ovdje su bili potpredsjednik vlade Milošević, ministar Banožić, ministar Vutković, te gradonačelnik Dumbović, župan Žinić, predstavnici svih resora i svih službi koje su angažirane proteklih dana. Ono što je dobro, dobro je da se strukturira cijela organizacija aktivnosti nakon potresa. Mislim da smo sa osnivanjem stožera jučer dali jedan dodatni doprinos kako bi integrirali aktivnosti nacionalne razine, županijske, gradske i općinske i kako bi aktivnost svih onih koji su proteklih dana uključeni, na čemu im još jednom zahvaljujem. Taj koliko toliko siguran do konačnog rješavanja pitanja obnove. Znate li sad koliko ih je i gdje su? Dakle, nama u gruboj ocjeni i zahtjevima koji su vezani iz svih naselja Sisačko-moslavačke županije i da ne zanemarimo dijelom Zagrebačke i dijelom Karlovačke županije, će biti potrebito oko 1000 tih objekata koji će biti pozicionirani neki uz obiteljske kuće koje su oštećene ili srušene, a neke ćemo strukturirati u naselja u neposrednoj blizini tamo gdje je to moguće. Budemo svjesni činjenice da postoje lokacije gdje su kuće srušene dokle nema ni puta. Što se tiče COVID-19 na ovom području, mi smo iz ovih prvih doza realocirali dio doza prema nekim drugim krajevima Hrvatske, upravo da se cijepljenje provede u Sisačko-moslavačkoj. Iz Koreje, pa mole. Nije, ovo je samo njima nešto. Znači prije za Korance nego za RTL ekskluziv. Čega, sve sam. Najviše pitanje, on je bio agilniji od vas danas, što nije lako. Ja sam se zdržao nekako. E, to je dobro. Nećemo da samo to kratko pitanje, rećemo to, kako to osjećate od... Koji jezik hoće da odgovori, hrvatski? Pa možda je hrvatski. Hrvatski, da. Rećemo to, koji je plat i to šta se osjećate? Evo, Hrvatsku je pogodio već drugi razoran potres u ovoj godini nakon Zagreba 22. ožujka. Potres koji je pogodio točno prije tjedan dana Sisačko-moslavačku županiju i Petrinju 6,2 po Richteru. Najsnažniji potres u dugom nizu godina koji smo doživjeli. Ovdje su razmjeri šteta izrazito veliki, maksimalno je angažirani. Dosta je bilo. Vaše. Urilović koji je srećan i dobro prošao u ovom potresu. Bili smo i u logističkom centru gdje su zajedno i civilna zaštita i Crveni križ i Gorska služba spašavanja i naši inženjeri i građevinci koji rade na ustanovljavanju stanja objekata u Petrinji. Došli smo sada ovdje u Glinu. Htio bih zahvaliti gospodinu Barakoviću i cijeloj obitelji koji su vlasnici ovog centra
koji, kao što vidite, odmah pretvoren je u logistički centar Crvenog križa, a ovdje je smješten jedan veliki broj ljudi iz ovoga kraja Glinskoga koji više nisu mogli biti u svojim kućama, te smo dobili informacije kako Crveni križ distribuira i hranu i pakete svim ljudima u 60. Novinari pitaju da nije da ne kuća dobro. Ima neko lokalni ko neće zaboraviti neku kuću koja je malo zamačenija. To je najbitnije. Koordinacija je najbolja koja ide. Oni to znaju, a ne da ja dođem stihijski. Evo ja bih još dodao da mi imamo tu kopiju preko 3000 porcija i volonteri razno razni za koji su vozili na prevoze kuhanu hranu. Ne taj štete konzive, nego kuhani svaki obrok. Topli obrok. Topli obrok, znači svaki dan. Svaki dan. 3000 sad ovdje. I još u tobu se radi. Hvala ti ljudi za to. Ne, izdali dobro pilja, mislim da su.